Dobar dan i dobrodošli na kanal Repeticije matematike. Danas rješavam 26. zadatak, razina B, školska godina 24-25, ljetni rok. Odredi jednadžbu pravca koji prolazi ishodištem koordinatnog sustava i s pozitivnim smjerom osi x zatvara 135 stupnjeva. Prvi korak za rješavanje ovog zadatka prisjetiti se kako izgleda eksplicitna jednadžba pravca. Y je jednako kx plus l. U ovom slučaju k je koeficijent smjera nagib pravca, a l je odsječak na osi y. U zadatku piše da pravac prolazi ishodištem koordinatnog sustava. Ishodišna točka je 0, 0, odnosno njezine koordinate su 0, 0. Kada pravac prolazi kroz ishodište, on siječe os y točno u 0, što znači da je L jednako 0. Pa kad se naša jednadžba pojednostavni, njezin oblik izgleda y je jednako k puta x. Koeficijent smjera definiran je kao tangens kuta alfa. Kut alfa je 135 stupnjeva, pa kada uvrstimo u formulu, k jednako tangens od 135. Kut od 135 stupnjeva nalazi se u drugom kvadrantu, gdje je tangens negativan. Pa dobijemo da koeficijent smjera je jednako -1. A naša jednadžba pravca u konačnici iznosi y je jednako -x. Pitanja pišite u komentaru. Ako vam se video svidio, označite like i pretplatite se na kanal.